Za ovaj avion ljudi vjeruju da je vrhunska tehnologija. No nije tako. Negdje potajno njegova zamjena možda već leti, ostavljajući neobjašnjive tragove na noćnom nebu. Svjetlo na nebu mogu uzrokovati mnoge stvari. Ako 10 različitih promatrača gleda to svjetlo, svaki će od njih vidjeti nešto drugo. Netko će vidjeti Boga, netko će vidjeti Isusa, netko će vidjeti NLO, a netko drugi urotu. U toj neizvjesnosti ljudi mogu samo nagađati. Posjećuju nas izvanzemaljci. Možda imamo posla s bićima iz druge dimenzije, možda iz naše budućnosti. To ne možemo sigurno znati i u tome je ljepota. Imamo posla s tehnologijama koje za 50 godina nadilaze naše spoznaje. Ne onoga što radimo danas, već onoga što sami možemo zamisliti. S nečime što će za 50 godina biti stvarnost. Ovo je priča o putovanju uz granicu između onog stvarnog i zamišljenog. U njezinu je središtu tajna obrambena utvrda najbogatije nacije na zemlji. Tajna od milijardu dolara. Ja sam Nick Cook, izdavač avijacijske publikacije Jane's Defense Weekly, trgovačkog tjednika koji izvještava o skrovitim djelovanjima obrane. Zadnjih mi je godina bilo nemoguće zanemariti ogroman publicitet koji se stvorio oko neidentificiranih letećih objekata ili NLO-a. Stoga sam se odlučio otisnuti na putovanje kako bih pokušao dospjeti do srži onoga što se događa. Jedini trag koji sam imao, budući da veći dio izvješća o NLO-ima dolaze iz Amerike, ovaj je dokument koji se izdaje jednom na godinu. To je popis troškova obrane koji dolazi iz Pentagona. Ovdje se nalazi svaki mogući dijelić vojne opreme koji Amerika može kupiti za svoje oružane snage. No, ako zbrojite sve artikle navedene u ovoj knjizi i taj zbroj oduzmete od ukupnog godišnjeg troška od 250 milijarda dolara koji Pentagon izvještava Kongresu, vidite da postoji razlika 30 milijarda dolara. To zovemo crnim budžetom ili američkom tajnom od milijarde dolara namijenjenim za iznimno tajne programe. Pitam se, može li dio tog tajnog novca imati veze s tajnim zrakoplovom s kojim sam ja upoznat i kojega ljudi često prijavljuju kao NLO. Zato ću nekoliko idućih tjedana putovati po Americi kako bih razgovarao s ljudima, posjetio neke objekte i vidio mogu li doznati istinu. Dva su svijeta obrane. Bijeli koji možete vidjeti i crni koji ne vidite. Gospodo, molim vas, pljesak za Thunderbird 8. Zrakoplovne izložbe dio su bijeloga svijeta, no iza njih nalazi se tajna domena iznimne tehnologije koja uvelike nadilazi sve ono što predstave na izložbama. Zdravo, Tony. Zdravo, Nick. Kako si? Dobro, drago mi je da te vidim. I meni.
Zdravo, ja sam Nick Cook, Mike Devine. Bijeli svijet zanimljiv je sam po sebi, no skriveni crni svijet ono je što mene zanima. U njegovu središtu, daleko od blještavila izložaba, nalazi se tajanstvena zračna baza Area 51, koja je postala meka za promatrače NLO-a i ozbiljne analitičare obrane. Area 51 bit će moje krajnje odredište. No, kako bih stigao ondje, morat ću putovati, kako umom, tako i fizički. Došao sam u Fort Worth. Ovdje sam jer sam nedavno intervjuirao Boba Widmera. Sada se pokazalo da je prije 40 godina Bob Widmer kao vođa dizajna tadašnje tvrtke General Dynamics Convair radio na iznimno tajnom programu riba, također poznatom kao Kingfish. To je i CIA bilo potrebno za iznimno brz špijunski zrakoplov. S tim se projektom natjecao uz još jednu tvrtku. Ono što mene čudi jest to što, usprkos tomu što je dizajn Boba Widmera izgubio na natječaju za špijunski zrakoplov CIA, danas, nakon 45 godina, taj projekt još uvijek tajan. Imali smo program koji se zvao Super Hustler. Ljudi iz CIA posjetili su me jednoga dana i rekli, možete li nešto učiniti s ovom tehnologijom? Pokušali smo napraviti nešto što je više nalik tanjuriću. Jeste li uspjeli? Jesmo. Gdje se nalazi? Napravili smo ga u obliku ribe. Ribe. Izgleda li poput tanjurića? Ne posve. Počeli smo s tanjurićem. Prednji dio smo morali malo zaoštriti. A straga smo također morali maknuti jedan dio. Tako da se nije radilo o savršenom obliku tanjurića. Približili smo mu se koliko smo mogli. Napravili smo oblik najbliži onomu tanjurića. To nam je bio i cilj. Ovaj je zrakoplov pobjedio na natječaju. Lockheedov Blackbird. Njegovo je postojanje držano u najstrožoj tajnosti. No malo pomalo počeli su curiti podaci da je napravljen zrakoplov koji je najbrži i postiže najveću visinu. I koji se koristi za tajne izviđačke misije diljem svijeta. To je klasičan primjer kako crni svijet postupno postaje bijeli. Kako bih doznao više o ribi, dizajnu Boba Widmera, zaputio sam se u CIA-u. No čak i 40 godina poslije, podaci su povjerljivi, stoga sam razgovarao s Bobom. Nemam kopiju, nemam je. Ne smijete je imati. Ne znam. Oni su postavili pravila iza zatvorenih vrata. Zatvorili su vrata i to je to. Bila je to tajna. I više od tajne. Zatvorili su vrata. Skupili su svu dokumentaciju koju smo imali ja i ostali. Velik dio toga poslije je spaljen i uništen. I to za zrakoplov koji nikada nije poletio. Tako je. Od prije 45 godina. Da. Kako to objašnjavate? Ovo je vrlo zanimljiva priča. Ono što mi je privuklo najviše pozornosti jest činjenica da neki aspekti Widmerova dizajna ne odudaraju odviše od tajnog projekta o kojemu mnogi govore. Službeno će svi to poricati, no kruže snažne glasine da Amerika već ima zrakoplov koji će zamijeniti Blackbird.
Zove se Aurora i leti brže i više od svoga prethodnika. Ovdje sam kako bih razgovarao s kongresnikom koji je na Capitol Hillu postavljao neka nezgodna pitanja o njemu. Znate li postoji li Aurora? Nisam dobio službenu potvrdu da Aurora postoji. No, ako postoji, nisam uspio doznati podatke o projektu, koje bih kao predsjednik pododbora trebao znati. Tako bih se upoznao s tehnologijama koje su razvijene prije nego smo mogli Auroru uključiti u svoje izračune, kako bismo znali koliko odvojiti za svemirska istraživanja. Pisali ste predsjedniku Clintonu tražeći ga da skine tajnost s crnog budžeta. Jedini odgovor koji sam dobio od predsjednika jest potvrda da je primio moje pismo. No nisam dobio odgovor na moju izričitu zamolbu o davanju podataka o crnim programima, osobito o Aurori, ako postoji. Vjerujete li vi da Aurora postoji? Mislim da je nešto izgrađeno kasnijih godina hladnog rata, što koristi neku vrstu nabojno-mlaznog motora, te postiže brzinu 6 do 8 puta veću od brzine zvuka, vjerojatno automatsko, izgrađeno od najnovijih materijala, najnovije tehnologije, motora i izrade. Vjerujem da takva letjelica postoji, jer je bilo puno svjedočenja ljudi koji su bili povjerljivi izvori, koja u suprotnomu ne bi imala objašnjenje. Također dijelim predosjećaj kongresnika Rora Bakera da je razvijeno takvo što. Zrakoplovi Blackbird letjeli su nekoliko godina prije nego je potvrđeno njihovo postojanje. U Aurorinu slučaju to bi objasnilo gdje je dio nestalih milijarda Pentagona. Po cijeloj Americi ljudi pomalu otkrivaju tajne crnoga svijeta. Jedan od njih je i Steve Douglas iz Amarilla u Teksasu, koji je čak tvrdio da je vidio nešto što odgovara opisu Aurore. Dogodilo se to jednog proljetnog dana unatrag nekoliko godina. U uredu sam nadgledavao vojni promet, kao što uvijek činim, kada sam čuo nešto neobično. Bila je to snažna grmljavina i tutnjava, kao da se nebo cijepa. Kuća se zatresla. Mogli ste to osjetiti u grudima. Izašao sam vidjeti o čemu se radi. Vidio sam letjelicu koja je ogromnom brzinom nadljetala grad. Zgrabio sam fotoaparat, no kada sam se vratio, zrakoplova više nije bilo jer je letio toliko brzo. No za sobom je ostavio jedinstven kondenzacijski trag. Bio je nalik niski bisera koja se pružala preko neba. Napravio sam nekoliko snimaka toga traga. Kondenzacijski trag nije sam po sebi dokaz postojanja Aurore. Male dijeliće onoga što pronalazite na rubu crnog i bijelog svijeta treba polako složiti u veliku slagalicu. Douglas je odlučen u namjeri da pronađe razumno objašnjenje za ono što drugi zovu NLO-ima, a iza čega smatram da se krije nešto više. Mislim da su menadžeri osiguranja ohrabrivali izvještaje o viđenjima letećih tanjura u blizini njihovih instalacija. Jer ako svi čuju za nadlijetanja letećih tanjura, puno je lakše sakriti tajni zrakoplov. Razgovarao sam s Johnom Pikeom prije nego sam napustio Washington. On već godinama traži vezu između pojava NLO-a i tajnog zrakoplova.
Mnogi izviđački baloni koje je 1950-ih postavila tajna služba, kao i zrakoplovi u 1960-ima prema ciljnu proučavanju, stajali su iza mnogih izvješća o letećim tanjurima u to vrijeme. Kada pogledate u nebo, pitanje hoćete li vidjeti zrakoplov ili leteći tanjur može ovisiti o tomu što ste gledali na TV-u noć prije. Donekle su me uvjerili u to, no trebao sam i drugu stranu priče. Priče koju ranije nisam istraživao jer mi se doimala prenestvarnom. Uputili su me na Jima Marsa, stručnjaka za NLO-e i urote. Vojnim umovima NLO-i su predstavljali naprednu tehnologiju, a napredna tehnologija predstavljala im je potencijalno naoružanje. I stoga su je morali držati u najvećoj tajnosti. Tajnu treba čuvati od neprijatelja, ali i od vlastitih ljudi, kako ipak ne bi dospjela u ruke neprijatelja. Odnosi li se fenomen NLO-a na izvanzemaljska bića ili on podrazumijeva i zemaljsku dimenziju? To je pravo pitanje, zar ne? Često me pitaju slična pitanja. Jesu li NLO-i i svemirske letjelice s drugih planeta? Dolaze li iz druge dimenzije ili iz drugog vremena? Ili se jednostavno radi o naprednoj tehnologiji koju ispituju naše vlade? I mogu vam reći da je odgovor potvrdan na sva ta pitanja. Marshallov centar za let u svemir, NASA. Lako je odbaciti tvrdnje ljudi uz izliku da su mušićavi ili u zabludi. No nakon godina poslovna iskustva naučio sam da ne treba nešto odbaciti kao nemoguće iz razloga što takvo što ne možete zamisliti. Postojalo je vrijeme kada je odlazak u svemir smatran nemogućim, no on se sada događa. Veći dio toga razvijen je ovdje u NASINU Marshallovu centru za let u svemir, u Alabami. NASA je još uvijek mjesto gdje se ostvaruju snovi. Neki je ljudi zovu bijelim licem crnoga svijeta. Više novca vjerojatno prolazi kroz jedan NASIN centar nego kroz cijeli britanski sustav zrakoplovne znanosti. Kod Amerike me zapanjuje činjenica da je toliko tehnologije sabrano na jednom mjestu, te da sličnih stvari ima i drugdje, diljem zemlje. Monitori pokazuju da je letjelica spremna za lansiranje. Hidraulika spremna. Počinje odbrojavanje. Lansiranje raketa na Cape Kennedyu ono je što javnost može vidjeti. No ja sam želio prodrijeti u glave samih tvoraca. Paljenje motora i uzlijetanje NASINA Mars Climate Orbitera dok nastavljamo istraživati tajne crvenoga planeta. Pogled s druge razine Boeinga Delta II, 20 sekundi poslije uzlijetanja. Sve i dalje ide prema planu. Jako puno toga se događa ovdje. Velik dio toga je znanstveno istraživanje koje se tiče raketne tehnologije. Stvari koje se nisu toliko promijenile od Drugog svjetskog rata. No puno je i onoga što nadilazi zamislivo. Nekoliko ljudi s kojima namjeravam razgovarati trebali bi imati vrlo pronicljiv uvid u budućnost. Govorimo o desetljećima, čak i o stoljećima u smislu putovanja svemirom. Prekrasan pogled na zemlju s Mars Climber Orbitera. Mene je zanimalo, postoje li takvi revolucionarni pogoni koji bi objasnili ono inače neobjašnjivo.
Najbliža zvijezda Alfa Centaur udaljena je 4 svjetlosne godine. I danas možemo biti svjedoci nevjerojatnih fenomena koji još nisu dokazani, no koji će biti potrebni za putovanje u sustav Alfa Centaura. To su antimaterijski fuzijski pogon, svemirski vremeplov i drugi načini da stignemo do zvijezda u stilu zvijezdanih staza. Ako nećemo proučavati takve stvari, nećemo stići do zvijezda još 100 godina. Isto tako, mislim da još nismo stigli na Mars, jer nismo proučavali tu tehnologiju još u vrijeme Apola. Da smo tada razmišljali o tomu, već bismo ga naselili. Znači da moramo o tomu razmišljati sada, svakako. Može se činiti daleko od tajnoga zrakoplova, no nadahnuće za ono što NASA radi pokreće isti nagon. Snove pretvoriti u stvarnost. Jedna osoba s kojom sam razgovarao ozbiljno je govorila o savijanju svemira, o približavanju zvijezda nama. To se zove putovanje kroz crvotočinu. Navikli smo govoriti o svemiru u 3 dimenzije. Kako biste od točke A došli do točke B, slijedite ravnu liniju. Crvotočina je zasnovana na ideji da možete saviti prostor. Još je Einstein otkrio da velike mase mogu saviti prostor. Isto vrijedi za crvotočinu. Savijate prostor kako ne biste pratili uobičajenu dimenziju. Na taj način dolazite u 4. dimenziju. To vam omogućava da budete puno brži od brzine svjetlosti. Brzina svjetlosti je nešto što spada u ove 3 dimenzije s kojima se susrećemo iz dana u dan. No ovo nam omogućava da izađemo iz tog prostora. Mislite da nam to nudi mogućnost da prijeđemo svemir? Da, svakako, ukoliko se uspije stvoriti crvotočina. No, treba biti vrlo pažljiv. Treba se pobrinuti oko ispravne polazišne točke. Vrlo je važno imati nadzor nad kretanjem, da vam se ne dogodi da završite na neželjenom mjestu u svemiru. Kad sam čuo nekoga da tako govori, znao sam da moj odlazak u NASA nije bio uzaludan. Iako kažu da će se to ostvariti tek u budućnosti, zanima me o koliko dalekoj budućnosti govorimo. Možda su u crnom svijetu neke od tih stvari puno bliže stvarnosti nego što je itko u NASA vjerovao ili htio priznati. Uvijek me oduševljavao ovaj krajolik. Takav vas krajolik natjera da vjerujete kako je sve moguće. Zagledam se u ovo prekrasno nebo i nevjerojatan obzor, jer takvo što u mom kraju ne postoji. To vas ispuni neobičnim uvjerenjem da je sve moguće. To se odražava i u ljudima s kojima razgovaram. Jer kada ste okruženi prekrasnim krajolikom Novog Meksika, kao da vam u očima piše sve je moguće postići u tehnološkom smislu. Možda jedno drugo hrane. Možda krajolik nadahnjuje inženjere da rade sve te nevjerojatne stvari. No svakako dobivam dojam da je ovdje sve izvedivo. Novi Meksiko. Prva atomska bomba 1945.
Mislim da je Novi Meksiko važna država za pojave NLO-a. Prvenstveno iz razloga koji nas vodi na paranormalnu razinu, te koji ima veze s mađioničarskim trikom izvedenim 1945. detoniranjem atomske bombe. Čini se kao da je ta atomska eksplozija postala magnetom za razne neobične fenomene. Novi Meksiko pun je ljudi poput Charlie'a Batesa. On i njegova supruga začetnici su NLO pokreta. Biti istražitelj NLO-a za mene ima veliku važnost. To znači biti na čelu možda najvažnijih otkrića s kraja tisućljeća. To je mogućnost da nas posjećuju izvanzemaljska bića. Ili da smo suočeni s bićima iz neke druge dimenzije. Ili naše vlastite budućnosti. To ne možemo znati sa sigurnošću. I upravo je u tome ljepota. I to je ono što ovaj posao čini toliko privlačnim. Ja se u ovom poslu suočavam s prevelikom spremnošću da vjerujem svemu što čujem. Ovo je za mene dobro iskustvo, kako bih bila malo nepovjerljivija i probirljivija u onomu što sam spremna vjerovati. Još jedna ljepota ovog posla jest to što sve veća otkrića donose još više pitanja. U tomu je ljepota, ali i frustracija posla. Dok su supružnici Bates otišli u područje paranormalnog, ja sam još uvijek bio pomalo sumnjičav. Osoba koja me najviše približila vjerovanju u stvari koje bih inače smatrao nemogućima bio je Boyd Bushman. On je znanstvenik Lockheed Martina, najvećeg svjetskog dobavljača u obrani. U potrazi za novim otkrićima u zrakoplovnim pogonima Bushmanov je posao bio da u razmišljanjima prijeđe granice onoga što je poznato i shvaćeno. S obzirom na njegov posao, vjerujem da je živio na rubu crnog svijeta. Možda nemiran zbog onoga što smije i što ne smije reći, svakako se činilo da govori u zagonetkama. Vjerujem da priroda ne govori jezikom ljudi, no svakako nam govori što moramo poštivati. Istina je da nam govori u mnogim domenama i postoje podaci koje još uvijek pokušavamo shvatiti. No ne mogu razgovarati sa svim teoretičarima, jer ondje gdje sam ja ne postoje teorije. No ono što imamo je prekrasno. I to proizlazi iz čuda koja se događaju. No nećete vidjeti ono što imamo. Kada mi netko iz moje ekipe kaže da zna nešto, ja o tomu ne želim razgovarati. Jer je sve što znamo već u proizvodnji. No postoji li nešto u što niste sigurni, što se pitate, odvedimo to korak dalje. I važno je da uvijek činimo te korake. Možda se radi o usamljenu hodu, no to vas ispunjava zadovoljstvom, jer osluškujete ondje gdje nema istraživanja, već sami morate naučiti jezik tog hoda. Učinilo mi se da mi je želio reći nešto o čemu nije smio govoriti. Stoga sam ga pitao za sveti gral znanstvene fantastike, za antigravitaciju. Primijetio sam u nedavnim publikacijama mojih kolega da zbog odvajanja galaksija postoje dokazi o antigravitaciji. Pogledao sam neke od prvih Galileovih radova o gravitaciji. On se popeo na kosi toranj u Pizi, odakle je bacio 2 kamena. Oba su pala na zemlju u isto vrijeme. Ja sam se popeo na kosi toranj naše tvrtke i bacio 2 utega posve jednake težine. No oni nisu pali na zemlju u isto vrijeme.
Namjerno sam na njih postavio dva magneta suprotnih polova, kao da spojite dva sjevera. I već sam ranije učinio pokus s metalom koji je uspio nagnuti cijeli magnetski zrakoplov. Želio sam vidjeti vezu između magnetskog zrakoplova i gravitacije. Pokazao mi je snimku nevjerojatnih pokusa učinjenih u Kanadi prije 10 godina. Ondje je jedan znanstvenik navodno pronašao način da predmeti prkose gravitaciji, emitirajući na njih različite energetske valove. Većina ljudi je to odbacila kao mađioničarski trik, no Bushman je to shvatio ozbiljno, pokušavajući razviti vlastite tehnike. Radim na nečemu što se uslijed tretiranja podiže, gubi na težini. A kada dovršimo tehnologiju, trebalo bi i letjeti. Začudilo me što netko Bushmanova ugleda želi sa mnom razgovarati o spoznaji antigravitacije. Njegov je pokusni rad otvorio novi svijet mogućnosti koji je meni ono nevjerojatno učinio vjerojatnim. Male vatrene kugle, velike vatrene kugle, diskovi, trokuti, 90 metara veliki leteći pravokutnici, formacije svjetlećih letećih tijela, stvari koje bi zasvijetlile pa opet potamnjale. Činilo se kao da su postajali nevidljivim. Žuti i okrugli predmeti, veliki, tamni, trokutasti predmeti koji bi zasjenili zvijezde, bez ikakva zvuka. Sada idem prema južnom Koloradu. Razlog što idem onamo jesu mnoga izvješća o pojavama neobičnih predmeta na nebu. Do sada sam bio jako sumnjičav o svemu što sam čuo o letećim tanjurima i slično. Još uvijek sam nepovjerljiv, no nešto se ipak promijenilo. Zahvaljujući Boydu Bushmanu iz Lockheed Martina, usuđujem se vjerovati da postoji vrlo trezveno objašnjenje za ono što obično smatramo NLO-om. Katkad mi je teško izgovoriti to NLO. Zvuči jako neobično. Stoga odlazimo u južni Kolorado kako bismo iskusili neke od neobičnih pojava kojima su ljudi ondje svjedočili. Prvi čovjek s neobičnom pričom kojega sam sreo bio je Ken Fry. Na zapadnom je obzoru bilo svjetlo. Izgledalo je kao da je objekt nekoliko desetina metara visok. U početku sam mislio da je to Venera. Poslije sam vidio da se radi o svjetlo narančastoj ili žutoj boji. Promatrao sam ga nekoliko minuta. Zastao sam i objekt se počeo tresti kao da lebdi. Odvezao sam se malo dalje autocestom, a objekt je odjednom nestao. 5 sekunda poslije vidio sam nešto 60 metara iznad Del Nortea. Bio je to taman objekt. Na njegovoj sam donjoj strani primijetio malena svjetla, no nije bilo nikakva zvuka. Zaustavio sam se i ugasio motor. Nije bilo zvuka i bilo je vrlo malo svjetla. Objekt mi se činio velikim, no nisam mu mogao razaznati oblik. Kako ste znali da je velik? Pogledao sam prema gore i nisam vidio zvijezde. Znači da je zaklanjao zvijezde. Vidjeli ste njegove obrise? Da.
Bio je to samo početak. Svi s kojima sam razgovarao imali su vlastitu priču. David Perkins istražuje pojave NLO-a 25 godina. Živimo na vatrenom području. Govorimo o Južnom Koloradu. Pojavu neobičnih letjelica prijavili su ugledni ljudi, od kojih su neki i bivši vojni promatrači. Moj prijatelj koji radi u odjelu za obranu ima s njima ugovor o naprednom istraživanju. To znači da je ugledna osoba. Jednoga dana dok je trčao, pogledao je preko brežuljka na jedan veliki pašnjak koji se pružao u podnožju. Vidio je letjelicu koja je lebdjela iznad zemlje. Kaže da je bila dugačka 1,5 km. Jasno je vidio obrise prozora. Bila je to velika, metalna letjelica, posve tiha. Malo ju je gledao, no tada se uplašio i pobjegao. Odmah je nazvao NORAD i rekao, što je dugačko 1,5 km i lebdi iznad pašnjaka izvan grada. Oni su naravno rekli, ne znamo o čemu govorite. NORAD je zapovjedništvo sjevernoameričke zračne obrane. Da. To mi se učinilo vrlo zanimljivim i uvjerljivim, jer je mogao puno izgubiti dajući sumnjiva izvješća ako radi za odjel obrane. I to nije jedina prijava letjelice tolike veličine. I drugi su ljudi opisivali letjelice dugačke 1,5 km, 700 metara ili 300 metara, koje su lebdjele nisko iznad tla. Neobičnih svjetala po njezinu rubu. Tako da imamo izvješća o vrlo dugačkim letjelicama na ovom području. Mogao sam odbaciti te priče, no čuo sam ih puno puta. No ono o čemu su svi pričali bilo je neobično sakaćenje stoke. Na prvi se pogled ono doimalo nevažnim, no učestalost tih priča i činjenice da su se uvijek podudarale s pojavama NLO-a nagnali su me da tomu posvetim više pozornosti. Stoga sam potražio Chrisa O'Briena, stručnjaka za ta pitanja. Istraživao sam slučaj prosječne seoske obitelji. Nalazili su se usred ničega. Nije bilo stabala, nikakva skrovišta. Ničega nije bilo 1,5 km uokolo. Samo jedna jedina cestica. Čovjek se ujutro ustao i dok je pio kavu, 9 metara dalje vidio je osakaćenu kravu. Da sam ja bio na njegovu mjestu, preplašio bih se i povukao. Tko god je to napravio, mogao bi to isto učiniti meni i mojoj obitelji. Jedna od najvažnijih stvari i možda najveći trag jest činjenica da su krave ostavljene na mjestima gdje su pronađene. Ako netko odsjeca dijelove tijela, mogao bi uzeti cijelu životinju i nitko nikada ne bi znao. Bilo bi to samo jedno nestalo grlo stoke. No oni ih ostavljaju za sobom, što ja i drugi istražitelji shvaćamo kao neku poruku. Još ne znam točno koja je to poruka, no siguran sam da ima veze sa strahom, kontrolom i s elementima koji ljude obično čine nemoćnima. Kućne video snimke. Tko nas to čini nemoćnima još nije poznato. Chris se ne razmeće odgovorima, no pokazao mi je neke snimke kako bi potkrijepio svoje navode. Predatori su očigledno rastrgali ovu životinju, no vidimo neobične ureze. Hajde, recite mi da su to učinili kojoti. Izgleda da je ova životinja porezana od brade preko trbuha pa sve do stražnje strane. Siguran sam da je nije rastrgao kojot. Nemoguće. Izgleda kao da je sašivena, pa je netko to poderao. Još nikada nisam vidio takvo što, no ispravite me ako sam u krivu. Izdubeli predatori ovako kopita životinjama. To još nisam vidio. Nisam još čuo za to. Chris O'Brien govorio mi je o iskustvu jednoga vlasnika ranča s neobičnim posjetom.
Otišao sam na spavanje oko 22 sata te noći. Oko 22:30 imao sam osjećaj da nije sve u redu. Izašao sam pred kuću i jako sam se iznenadio kada sam ugledao helikopter kako lebdi iznad kuće. Pokušavajući shvatiti što taj helikopter radi ondje, uvidio sam da helikopter ne proizvodi nikakav zvuk. Razlog zbog kojeg sam znao da se nalazi iznad kuće jest okretanje propelera i pritisak zraka koji je stvarao. Znači da ste zbog zračnog vrtloga i udaranja o stabla shvatili da se u blizini nalazi helikopter. Znao sam da se nalazi iznad kuće, jer sam radio u zračnoj postaji. Dok sam 9 mjeseci radio u obalnoj straži, bio sam u zračnim ekipama za spašavanje i potragu, gdje sam često bio okružen helikopterima. I zbog posebnog zračnog vrtloga i pritiska znao sam da helikopter lebdi iznad naše kuće. Također sam vidio lelujanje grmlja, grana i stabala pod naletom zraka koji je stvarao propeler. Bila je to inače mirna noć, vrlo hladna i vrlo mirna. I helikopter nije proizvodio nikakvu buku. Znam da nije proizvodio nikakav zvuk jer sam pokušavao otkriti radi li se o turbinskom ili o mehaničkom helikopteru. Pokušao sam čuti zavijanje turbine ili klipove mehaničkog helikoptera. Jer se dosta razumijem u turbinske helikoptere. Bilo je vrlo neobično. Ništa se nije čulo. Ne. Možda samo zvuk snažnog vjetra od rotora, no to je sve. Nikakav drugi zvuk. Idućeg jutra John Harry i njegovi sinovi otkrili su nešto uznemirujuće u polju iza kuće. Prvo smo pronašli mrtvu kravu, koja je, činilo se, uginula u snu. Bila je u položaju spavanja, nije se micala i uzrok smrti nije bio vidljiv. Pored nje našli smo kravu koja se na prvi pogled činila samo mrtva. Kada smo pogledali bliže, moja je supruga primijetila da je krava osakaćena. Koža s područja čeljusti bila je precizno uklonjena. Sve meso bilo joj je skinuto s kostiju, a spolni organi odstranjeni su joj vrlo pažljivo. Nije postojao drugi vidljiv uzrok smrti, no vidjelo se da je krava bila osakaćena. Kako sam je promatrao, postajalo mi je sve jasnije da je to napravljeno s tolikom preciznošću da se moglo raditi samo o kirurškom skalpelu. Ljuti me to. Ako su htjeli ubiti krave, zašto su to učinili mojoj stoci, a ne svojoj? Ne znam tko su oni, no sigurno su dovoljno moćni i imaju dovoljno novca da mogu doći helikopterima, zaskočiti stoku u snu i otići nečujno. Možda je to veliki brat, ne znam. Moja supruga nije sada ovdje iz straha od onoga što nas može zadesiti, no ja se ne bojim. Kako se taj strah ispoljava? Što vaša supruga misli da bi se moglo dogoditi? Misli da se možda upuštam u nešto s čime se ne možemo sami nositi, što je vrlo moguće. Da možda postoji nekakva urota. Ne znam. Ne mogu to dokučiti. Svakako je to nešto veće od nas. Ne znam zašto bi netko činio takvo što. No ako su dovoljno bešćutni da ubijaju stoku, zar će nam početi ubijati djecu? Stvari su odjednom krenule zloslutnim tijekom. Neki su željeli vjerovati da su za to odgovorni izvanzemaljci. Drugi su govorili da iza toga stoji vlada. Obje sam pretpostavke teško mogao pojmiti. Imao sam osjećaj da sam ušao u svijet zrcala. Usred tog ludila želio sam doznati je li David Perkins došao do bilo kakvih zaključaka.
Samo iz vlastita istraživanja koje provodim zadnjih 25 godina, teško mi je povjerovati da netko zna što se događa. Jer viđamo nešto što uzrokuje fizičke promjene u okolini. Sakaćenja stoke, tragove prizemljenja, krugove u žitu i mnoge druge stvari. Imamo nekakav dokaz koji upućuje na nešto. No znanstvenoj zajednici on nije dovoljno uvjerljiv. U svakom slučaju nije zadovoljena moja znatiželja o tom fenomenu. Mislim da se radi o nečemu puno većem od izvanzemaljaca. Bio bi to prejednostavan odgovor. Ne bi zadovoljio kriterije za odgovore na sva pitanja o sakaćenju krava. Ne mogu zanemariti pola dokaza kako bih zadovoljio neku teoriju. Mnogi moji kolege kažu, sigurno su to izvanzemaljci, jer su ljudi vidjeli leteće tanjure. Neki su ljudi vidjeli kako se krave izdižu u snopu svjetla. Puno je sličnih primjera. Imamo divove koji ostavljaju tragove u poljima. Zatim neobična, tajnovita zoološka stvorenja o čijim su pojavljivanjima ljudi izvještavali. Imamo i opsjednute kuće ljudi koji su vlasnici krava. Teško mi je povjerovati da su nam izvanzemaljci umješani u živote do tolike mjere da noću skrivaju naše četkice za zube. Samo želim reći da mora postojati neko drugo objašnjenje. Iz vlastita istraživanja nakon sveg ovog vremena mislim da se radi o drugčijem fenomenu. Da sve to potječe od ljudi, od zemlje, da je dio našeg postojanja ovdje, a ne da dolazi od nečega oku nevidljivoga. Vrlo je teško shvatiti što se ovdje događa. Ima jako puno svjedočenja o neobičnim letjelicama, tajanstvenih i uznemirujućih svjedočenja o sakaćenju stoke. Ljudi su zaključili da to dvoje ide ruku pod ruku. Možda jest tako. Mislim da svi ljudi ovdje osjećaju strah i želju za odgovorima. I ne možete se oduprijeti takvu ozračju. Po mom iskustvu, većina najšireg članstva vlade i američke vojske nije upućena u ono što se događa. Vjerujem da je u to upućena samo nekolicina odabranih u američkoj vladi. Kako bi te informacije držali podalje od drugih, pribjegavaju tajnosti, poricanju i dezinformacijama. Nisam bio spreman ni na što od ovoga. Od sumnjičavosti prema NLO-u na početku došao sam do mogućnosti da postoji nešto određena oblika i forme. Osjetio sam potrebu ponovno stati čvrsto nogama na tlo i razgovarati s ljudima sličnima sebi koje barem poznajem i razumijem. Stoga sam se vratio u Washington razgovarati s Georgeom Milnerom, generalom američkih zračnih snaga. Čovjekom odgovornim za potrošnju budžeta, uključujući veliki dio crnog budžeta na napredne zrakoplove i naoružanje. Donekle sam i znao što će mi reći. Samo sam želio čuti njega da to kaže.
Generale, proveo sam nekoliko dana u Južnom Koloradu gdje mnogi ugledni ljudi prijavljuju pojavljivanja iznimno neobičnih zrakoplova. Objekte poput ogromnih crnih trokuta, tihih helikoptera, različitih vrsta iznimnih letjelica. Trebamo li u američkim zračnim snagama tražiti odgovore na to? Jedini program za koji ja znam da se odvija na tom području naši su zrakoplovi 117 iz Halmana. Trokutastog su oblika, crni su i najčešće lete noću. No mislim da je 117-ica već dobro poznata mnogim ljudima, iako ju je teško prepoznati samo po njezinu obliku. Mnogi su zrakoplovi trokutasta oblika. Na tom području još lete naši uobičajeni zrakoplovi. Tako da nisam upoznat s bilo kakvim drugim programima koji bi se odvijali u području Južnog Kolorada ili Novog Meksika. Nemamo tamo ništa od većeg značaja. Kao avijatičar mogu vam reći da je često teško prepoznati platformu. Na primjer, pogledate li B2 dok leti, čini vam se kao da nestaje u pozadini. Novi ljudi opisuju letjelice koje su doslovno lebdjele iznad njih, nešto što se čini neosporivo. Kada bi mi znali reći ime dobavljača, sam bih volio s njima potpisati ugovor da i nama naprave nešto slično. No na tom području nemamo ništa slično za što ja znam. Upozorenje, zabranjen pristup. Vratio sam se na put kako bih nastavio istraživanje. Znao sam da će zračne snage biti suzdržane u iznošenju istine, no osjećao sam da mi general Milner govori onoliko koliko može, čak i o novom tajnom djelovanju. Nevjerojatno je da je uopće govorio o crnim programima. Mislim da će iduća generacija zrakoplova biti razvijena tajno. No treba će postupati pametno s tehnikama potrebnim za to. Možda će se i neko oružje izrađivati u tajnosti dok ne bude vrijeme da se predstavi javnosti. To su jedina dva slučaja koja mislim da zahtijevaju tajni rad. Budući da se čini da vrlo malo ljudi u vladi i u vojsci zna što se događa u crnom svijetu, pitam se tko je ovdje odgovoran. U programu razvoja atomske bombe zanimljivo je kako je za to znalo vrlo malo ljudi u vladi. U početku je s programom bio upoznat samo predsjednik SAD-a. U kasnijim fazama razvoja bombe uvedeni su i neki drugi ljudi. Mislim da postoji velika podudarnost između toga i onoga što se događa danas. Jer smo na ovom putovanju mogli vidjeti mnogo pojedinaca na prilično visokim položajima u vojsci i vladi koji ne znaju što se događa ili se čini kao da ništa ne znaju. Na putu prema zapadu sjetio sam se razgovora s Bobom Widmerom. Govorio mi je o nepodnošljivim sigurnosnim ograničenjima kojima je bio podvrgnut kako bi projekt održao tajnim. Pretpostavljam da se nije mnogo promijenilo u tom smislu. U to vrijeme CIA je bila u svojim najboljim danima. Ne želim iznositi pojedinosti o tomu kako sam tada živio, niti o stvarima koje sam morao raditi.
I za moju obitelj bilo je vrlo ponižavajuće. Jesu li ograničenja bila velika? Bila su nevjerojatna. Nije se radilo samo o ograničenjima, već o stvarima koje su odudarale od mojih vrijednosnih i moralnih načela. Ovdje mislite na tajnost crnih programa? Da, mislim da je to strašno. Čovjek to može napraviti za mali napredak u karijeri. Ne kažem da mora to učiniti. Ja se s tim ne slažem. To je danas velik problem. Osobno ne mislim da je to dugoročno dobra formula. To uništava kreativnost. Ne samo kreativnost, to se protivi ljudskosti. Onomu što nazivam ljudskim, međusobnim ljudskim razumijevanjem. Krajnosti u koje su išli kako bi očuvali tajnost bile su nevjerojatne. Je li vas to ikada uplašilo? Da. Glavni razlog zašto još uvijek imamo puno crnih programa jest to što je ljudima to zabavno. Oni koji rade na tim programima misle da su važni jer imaju tajnu. Puno je lakše voditi program bez da morate brinuti kakva će pitanja postavljati kongresnici ili o novinarima koji će izvještavati o problemima s kojima se susrećete. Uputio sam se na razgovor s Jackom Gordonom, voditeljem Skunk Worksa u Lockheed Martinu, nazvanom po kemikalijama lošeg mirisa pomoću kojih su gradili zrakoplove. U ovoj je instalaciji smještenoj na rubu pustinje u Kaliforniji razvijena većina crnih zrakoplova zračnih snaga. Od špijunskog zrakoplova U-2 iz 1950-ih preko Blackbirda 1960-ih do Stilta 1970-ih. Iako su programi na kojima danas rade oku nevidljivi, visoka razina zaposlenosti u pogonu govori nam da u Skunk Worksu još uvijek rade ono u čemu su najbolji. Ovdje u Skunk Worksu odgovaramo trenutačnim potrebama. Na primjer, U-2 smo napravili u vrijeme kada je svijet bio zabrinut onime što Sovjetski savez radi s bombarderima i projektilima. Jednom ste mi rekli da postoje 3 nijanse vaših programa, bijela, siva i crna. Dajte mi primjer za svaku od njih. Bijeli program je standardni program s kojim su svi upoznati. Primjer za to je program prototipa X-33, na kojemu radimo s NASA-om. Taj se program nalazi i na internetu. Povezani smo s brojnim NASInim centrima i vladinim organizacijama, kao i s našim partnerima. Sivi program je onaj koji ima elemente tajnosti, ali koji je priznati program. F-117 bio bi u toj kategoriji danas. Svi znaju za F-117, Steel Fightera, no prave operativne karakteristike zrakoplova strogo su čuvane. To bi bio primjer sivog programa ograničena pristupa. A crni programi su nepriznati programi. Programi čije postojanje ne priznajemo. Vrlo su osjetljivi i nalaze se na rubu naše nacionalne obrane. Evo trik pitanja. Imate li trenutačno kakav nepriznati program? Što su to nepriznati programi? Pitam vas, je li... Odgovor je da ne dajemo komentare o nepriznatim programima, postojali li oni ili ne. Ako su po definiciji nepriznati, onda ih se ne priznaje.
Postoji uvriježeno mišljenje da je Skunk Works odgovoran za gotovo sve. Jeste li odgovorni i za NLO? Istina je da su nas u medijima dugo povezivali s NLO-ima, s programima kao što je Aurora, što mislim da je samo bila šifra za financiranje B2. Znam da su bila neka nagađanja da postoji podzemni prolaz između naše instalacije u Helendale-u i baze zračnih snaga Edwards, kroz koji smo prenosili izvanzemaljce. No mogu vam jamčiti da još uvijek nisam vidio male zelene. Usprkos svim mojim kontaktima u obrani, bilo je jasno da službeni pristup ne vodi nikamo. Temelji priče su postojali. Vlada koja raspolaže s 30 milijarda dolara na godinu za tajne programe i izvješća običnih ljudi o objektima na nebu koje nisu znali objasniti. Popunjavanje praznine bio je pravi izazov. Odlučio sam slijediti nešto što mi je rekao Jim Marrs o tajnom vladinom planu da uloži novac u neku vrstu vidovnjačke špijunaže, nazvanu daljinsko promatranje. Sam program bio je dovoljno neobičan, no došlo je do još neobičnija obrata u priči. Ono što me na kraju nagnalo da povjerujem da nešto postoji, nešto što je izvan našeg uobičajenog iskustva, ranih 90-ih, bio je program daljinskog promatranja američke vojske. Daljinsko promatranje izraz je kojime oni opisuju sposobnost uočavanja ljudi, mjesta i stvari bez uporabe petosjetila, što možemo reći da je otmjeni naziv za vidovitost. To je vidovnjačka sposobnost, što uvijek budi sumnjičavost. I ja sam bio vrlo sumnjičav dok nisam razgovarao s ljudima koji su to činili unutar vojske ili CIA, kao i sa znanstvenicima koji su na tomu radili. To je jedan od pokusa koji je podlegao najvećim znanstvenim proučavanjima. Razgovarao sam i s ljudima iz nadzornog odbora i otkrio sam da u vladi smatraju kako nešto dobivaju od toga, jer su za to osiguravali sredstva iz 4 fonda. I na kraju, svaki vojno osposobljen promatrač na daljinu imao je izravno iskustvo s NLO-ima. Rekli su da predstavljaju vještinu s drugih svjetova naseljenih ljudima. Jednom, kada sam se uvjerio da daljinsko promatranje postoji, morao sam ozbiljno pristupiti onomu što su govorili. Jim Marrs dao mi je broj telefona Lyona Buchanana, bivšeg promatrača na daljinu obavještajne agencije obrane, koji je bio vjerodostojan sugovornik. Osjećao sam nelagodu jer sam ulazio u špijunski svijet, gdje je dezinformacija bila jedan od obveznih alata. No sada sam već bio spreman pokušati sve kako bi moje istraživanje napredovalo. Pogotovo stoga što je priča Jima Marsa dala naslutiti da su američke obavještajne službe koristile promatrače na daljinu kako bi dobile informacije o NLO-ima. Buchanan me zamolio da se nađemo ispred crkve u prašnjavom gradu Novog Meksika, Socorro.
Iskusni promatrač na daljinu koji se ovime bavi nekoliko godina može pročitati dokument koji se nalazi na drugom kraju svijeta. Može nacrtati plan zgrade gdje se nalazi neki zatočenik. Sve se to radi tijelom. To je fizička vještina. Nema nikakvih transeva. Nema promijenjenih stanja. Jednom nas je došao promatrati jedan senator kako bi vidio želi li uložiti sredstva u naš program. Napravili smo mu jednu demonstraciju. Rekao je da je jako razočaran i da je samo vidio dva tipa kako za stolom puše i zezaju se. I kako bi svako toliko netko nešto zapisao. Naš mu je voditelj predao ono što smo napisali i zamolio ga da pogleda. Uveo je čovjeka da nas pita stvari koje je samo on znao. Pogledao je u tog čovjeka, pa u ono što smo napisali i rekao: do vraga. Uložio je sredstva u naš program. Ne radi se o tajanstvenoj znanosti. To se može naučiti svakoga. Poput borilačke vještine. Do sada je išlo glatko. No stvari su krenule neočekivanim tijekom. Dok smo razgovarali, ubrzo mi je postalo jasno da je Buchananov odnos prema NLO-ima puno osobniji nego što sam mogao zamisliti. Ne samo da je imao iskustvo s NLO-om, kao što je Mars pretpostavio, već je tvrdio i da su ga izvanzemaljci oteli. Jedan mi je mali tip prišao i počeo razgovarati sa mnom. Bio je jako drag. Kada smo porazgovarali, pozvao me na jedno mjesto gdje se nalazilo kontrolno područje. Odgovarao je na sva moja pitanja. Pokazao mi je sve što sam ga pitao. Pokazao mi je kako radi na kontrolnoj ploči. Uzlijetali smo i slijetali. Uvodili su još ljudi. Uzletjeli bismo i sletjeli, te bi uveli nekog novog. Kada smo bili prizemljeni, dao mi je da proučim kontrolnu ploču. Jednom, prije nego smo uzletjeli, dao mi je i da sam radim na kontrolnoj ploči, a on je opet preuzeo kada smo sletjeli. Gdje se sve to odvijelo? Nemam pojma. Bilo je to usred noći, stoga ne znam gdje smo se nalazili. Ne znam koliko su duga bila ta uzlijetanja. Zbilja ne znam. Kao da sve nije bilo dovoljno nestvarno. Buchanan mi je tada ispričao da mu je kapetan svemirskog broda rekao da će odmah zaboraviti što mu se dogodilo. Kaže da mu se upravo to i dogodilo. Tijekom 20 godina poslije toga osjećao sam nekakvu obsesiju. Nisam mogao izaći iz kuće bez osjećaja da sam nešto zaboravio. Vratio bih se provjeriti vrata, je li sve dobro zaključano. Sve bih provjeravao. Napokon, 25 godina poslije toga događaja, opet sam se vratio. Išao sam negdje sa suprugom jedne nedjelje i više sam se puta vraćao u kuću da vidim što sam zaboravio. Počela me zadirkivati. Rekla je, provjerio si i gornji i donji kat. Jesi li provjerio dvorište? To je jedino što još nisi provjerio. Kada je to rekla, sve mi se odjednom vratilo. Sjetio sam se onoga što sam na 25 godina bio zaboravio. Intervju s Lionom Buchananom vjerojatno je bilo jedno od najbizarnijih iskustava u mom životu. Bilo mi je zanimljivo ono što je govorio o daljinskom promatranju jer je to nešto s čime se mogu povezati. Znamo da su CIA i obrambena obavještajna služba vodili program daljinskog promatranja od 70. godina na ovamo. I znamo da je taj program financiran s $12 milijuna.
No kada je govorio kako su ga oteli izvanzemaljci, zakoračio je na teritorij koji je za mene iznimno neobičan i na kojemu se ne osjećam nimalo udobno. No čovjek je rekao da mu se to dogodilo. I tko sam ja da mu ne vjerujem? To je jedna od stvari koje ćete prihvatiti ili nećete. I ne mislim o tomu suditi. Ključno pitanje za mene bilo je shvaća li obavještajna služba obrane tu priču ozbiljno i imaju li možda dnevnik s iskustvima sličnim Buchananovim. Jime, ovdje Nick Cook. To ne bi definitivno potvrdilo priču. No ako je Jim Mars to čuo od drugih obavještajnih izvora, dobila bi jedan drugčiji prizvuk. Jeste čuli za njegovo iskustvo s izvanzemaljcima iz drugih izvora ili ste to čuli od njega? Čuli ste to iz drugih izvora. Da, zanimljivo. To je i on rekao. Ako ništa drugo, ovo putovanje u svijet vidovnjačke špijunaže, kao i moj raniji posjet NASA-i, pokazali su da se velike svote vladina novca koriste na zamisli na samoj granici stvarnoga i zamišljenoga. Vrijeme je da se vratimo čistoj obrani. Ovdje američke zračne snage rade neke pokuse na oružju egzotičnih naziva poput lasera i plazmenog oružja. Tehnologija na rubu pojmljive znanosti. Ovi se laseri koriste za mjerenje udaljenosti u galaksiji, no američke zračne snage razvijaju i tehnologiju za novo, moćno oružje. Razna otkrića kroz povijest mijenjala su način ratovanja. Vjerujemo da je i ovo jedno takvo otkriće, jer će nam prvi put omogućiti da napadnemo projektil udaljen nekoliko stotina metara brzinom svjetlosti. Napad brzinom svjetlosti predstavlja novo vrijeme obrane. Ovdje vidite model avionskog lasera američkih zračnih snaga. Taj bi se zračno-desantni laser ugradio u putnički zrakoplov Boeing 747 serije 400. Trebale bi se razviti i sve potrebne tehnologije kako bi lasersko svjetlo izbijalo kroz kljun zrakoplova te tako napalo balističke projektile udaljene stotine kilometara. Tipični balistički projektili su projektili Scud koji su korišteni protiv nas u ratu u zaljevu. Osko, Osko, pucaj! Dok sam slušao Richa Garciju kako govori, nisam mogao iz glave odagnati jednu sumnju. Ako mi službenik zračnih snaga pokazuje ovakve stvari, što li rade iza zatvorenih vrata? Napadanje brzinom svjetlosti čini mi se vrlo dobro, no rezervirati sobu u Las Vegasu preko telefonske govornice posve je drukčiji izazov. Sada sam na posljednjem dijelu moga putovanja. Na mjestu gdje se susreću bijeli svijet, neprikrivene obrane i crni svijet krajnje tajnosti.
Nikada nisam mislio da ću na Vegas i Nevadu gledati kao na obična mjesta. No uzmemo li u obzir gdje sam bio i kamo idem, Vegas je prilično običan. Idemo gore. It's Nick Cook here. How are you? Idem na mjesto koje se zove Area 51. Too bad at all. Nijedno mjesto u Americi nije toliko tajno niti zanimljivo glede skrivenih vladinih poslova. Trebao sam dobrog vodiča koji bi me znao uputiti u sve. Ako sve dobro prođe, razgovarat ćemo s Markom Farmerom. On je novinar-istražitelj, iznimno dobro upućen u ova pitanja. Puno je istraživao tajne zrakoplove i druge programe. Ulazim u svijet koji do sada nisam susreo, u kojemu su ljudi spremni odvojiti jako puno vremena kako bi ušli u trag takvim programima i zrakoplovima. Oni su puni takva entuzijazma i predanosti, za što većina nas nema vremena, energije ni sklonosti. Izvanzemaljska autocesta. Area 51 nalazi se 160 km sjeverno od Vegasa. Posljednjih je godina to postalo sastajalište ljudi koji su u potrazi za tajnim zrakoplovima i koji vjeruju u izvanzemaljce. Kako su se ova dvojica uklopila, nemam pojma. Samo jednom sam vidio nešto neobično 1996. Da, 1996. Ne znam što je to bilo, samo znam da nije bio zrakoplov. To je sve što znam. Izgledalo je poput krijesnice iznad grebena. Plavo svjetlo koje poskakuje po zraku. Brzo je nestalo. Znamo što nije bilo, ali ne znamo što je bilo. Što mislite da se ondje događa? Ispitivanja zrakoplova i drugih letjelica. Svakako. Visoka tehnologija. Godinama već vrše ispitivanja, a to je savršeno mjesto. Mnogi kažu da nema ničega, no zašto bi inače imali takvo osiguranje, ako nema ničega? Gledaju vas poput sokola. Bili smo ondje i gledali su nas poput sokolova. Treba ih zaskočiti. Ako žele ispitivati sve te neobične stvari visoke tehnologije, koje je bolje mjesto od čiste pustoši? Na putu doista sretnete svašta. Na cesti iz Vegasa nalazi se Rachel, malo naselje u blizini Area 51, naseljeno ljudima koji misle da su izvanzemaljci među nama. Što mislite koliko je ljudi prošlo ovuda? Vjerojatno milijuni. Jako puno ljudi dolazi. Vi ste ovdje samo danas i vidjeli ste kada je bilo prometno. I vidjeli ste kada je promet bio malo sporiji. Vidjeli ste kako to izgleda. Kada bih vam pokazala naše knjige posjetitelja, vidjeli biste ovoliku hrpu samo njihovih potpisa. To su stranice i stranice potpisa. Na obje strane papira. Jeste li vi imali kakvih neobičnih iskustava ovdje? Imali smo jedan neobičan događaj. Vidjeli smo snop svjetla. Ovako velik, kako prolazi kroz vrata. Bilo je veličine velike ručne svjetiljke. To su ona vrata ondje. Sezalo je nekih 2 metra u prostoriju. Potpuno je osvijetlilo okvir vrata. Vani je bilo najmanje -20 stupnjeva. Vrata su bila zatvorena. To je prošlo kroz njih. Bilo je jako hladno i bili smo sami ovdje. To se dogodilo između 20:30 i 21:30. I oboje smo osjetili nešto. Pogledali smo se, slušali smo televiziju, razgovarali i rekli smo... Ja sam rekao, jesi li i ti vidjela što i ja? Rekla je da jest. Rekao sam, raskomotite se i osjećajte se kao kod kuće. Tada je ona rekla,
Smijali smo se, jer je bilo vrijeme Božića. U to vrijeme ostavite mlijeko i kekse za djeda Božićnjaka. Pomislila sam, ako možeš ući kroz željezna vrata, sigurno možeš otvoriti limenku piva ili ući u moj hladnjak. Zato se raskomoti i osjećaj kao kod kuće. Ubrzo nakon Rachela krenuo sam neobilježenom cestom. Ispred mene nalazi se Area 51. Ne djeluje baš dojmljivo, no poznata i kao Groom Lake, Area 51 obavijena je tolikim velom tajne da je nema na zemljovidima, iako je okružena komadom vladine zemlje veličine Švicarske. Za mjesto koje službeno ne postoji, osiguranje je iznimno čvrsto, iako treba dobro gledati kako bi se uopće uočilo. Upozoren sam da će svaki moj korak biti praćen kamerama i senzorima. Koliko smo uspjeli doznati o tomu što se događa unutar Area 51? Odgovor je ne puno. Unutra se nalazi zračna baza, čija je 9 km dugačka pista najduža na zemlji. Ljude koji ovdje rade prevoze privatnim autobusima ili neoznačenim čarter zrakoplovima. Ovo je prijelaz iz bijeloga u crni svijet. Mjesto gdje cesta završava i gdje sam se našao s Markom Farmerom. Zabranjen pristup. Osjećam se kao da sam na rubu svijeta. Recite gdje se nalazimo. Na neki način ovo i jest rub svijeta. Rub bijeloga svijeta. Nekoliko stotina metara dalje nalazi se područje na kojemu je tajna instalacija za pokuse na Groom Lakeu. A iza one ceste ondje i iza onih znakova izloženi ste uhićenju, pretresu i napadu. Ljudi koje ondje ulove prisiljeni su potpisati izjavu kojom potvrđuju da nisu bili u dodiru s bilo kakvim tajnim materijalom. Samo nekoliko stotina kilometara dalje vrijede neka druga pravila. Ovdje uživamo sva prava kao američki građani, no kada prijeđete tu liniju, sve prestaje. Area 51. Tajne fotografije. Za skeptike ove su slike dokaz o postojanju Area 51. Slikane su s brežuljka povrh baze, kojom od tada zapovjeda vlada i koja je zatvorena za javnost. Za mene su te slike samo šlag na torti. Nikad nisam vidio bazu u Area 51, no kao i za crni svijet nisam ni morao kako bih znao da postoji. Area 51 u pustinji Nevade već je dugo najtajniji centar za aviokozmička istraživanja i razvoj u Americi. Tijekom hladnog rata ondje smo razvili špijunske zrakoplove kao što su U-2 ili SR-71. I ondje smo ispitivali zrakoplove stealth tehnologije. Mislim da je jasno da se ondje i dalje provode ispitivanja mnogih zrakoplova napredne tehnologije. Ovo je središte tajne od $1 milijardu. Kada sam stigao ovamo, pitanje koje me mučilo jest koliko nam je tajnosti potrebno u svijetu poslije hladnog rata. To traje već 50 godina. Jako je puno uloženo u ove instalacije. Tako je to u poslovnom svijetu i neće se skoro promijeniti. Treba uzeti u obzir ljude koji vode sve te programe. Oni još uvijek gledaju na ovo kroz prizmu tog sukoba. Za njih smo još uvijek mi na jednoj, a oni na drugoj strani. A možda neki od tih programa nisu uspjeli. Uloženo je mnogo novca. Možda su izgradili $15 milijarda vrijednu puricu. Tko želi biti odgovoran za to? Stav mnogih je samo sačuvati vlastita leđa.
Mislim da je važno da možemo poslati naše vojnike na ratište s najboljom opremom. Mi nismo za ratovanje do iscrpljenosti, te stoga moramo biti nadmoćni u tehnološkom smislu. Mislim da je ograničen pristup tim stvarima niska cijena koju treba platiti za dobrobit šire javnosti, kako bismo mogli zadržati tu tehnološku nadmoć. To je nešto s čime se Glenn Campbell ne slaže. On je aktivist protiv tajnosti crnoga svijeta već godinama. Dok god postoji crni svijet, postoji i zemlja unutar zemlje. To je totalitarni režim koji ne podliježe pravilima demokracije. To je vrsta anakronije. Nešto što ne pripada Americi, a ipak je ovdje. To će se nastaviti dok god imate potrebu za obranom. Imaćete vojsku koja ne podliježe istim pravilima kojima mi podliježemo. Ne kažem da je to pogrešno. Ne kažem da ne trebaju postojati tajne unutar vojske. To je samo zanimljivo mjesto za proučavanje ljudi. Area 51 u meni budi sjećanja na Berlin tijekom hladnog rata i kako sam virio preko zida u istočni dio grada. To je jednak osjećaj, kao da se nalazite na rubu nečega. Uvijek su me zanimale granice, mjesta gdje se susreću različite kulture. Ovo je takvo mjesto. Las Vegas je mjesto iznimno slobodnih nazora. Ovdje činite što želite. Možete prokockati sav novac. Možete biti s prostitutkama. Nevada je poznata kao slobodna država. No ipak ondje imate mjesto gdje nema slobode, gdje je društvo kontrolirano totalitarnim režimom. Meni je to nalik istočnom Berlinu. Campbell mi je rekao da kad potpišete zakletvu tajnosti koja vam dopušta rad u Eriji 51, kao da ste svoj život predali vladi. Tada sam upoznao ženu čiji je suprug učinio upravo to. To je tajna baza. Nitko ne zna da postoji osim cijeloga svijeta. Odete li u malog izvanzemaljca u Rachelu gdje rade istraživanja, vidjet ćete posvuda slike izvanzemaljaca. Svi znaju što je Area 51 i svi znaju što je Route 95. Taj put vodi do Merkurija, što su vrata u bazu. Taj se put zove autocesta Udovica. Godinama nisam znala što to znači. Mislila sam da autobusi voze jako brzo, te da ima puno nesreća. Nisam znala da odlazak onamo znači smrt. Helenin suprug radio je u Eriji 51 tijekom 5 godina, a tada se ozbiljno razbolio. No zbog zakletve na tajnost nije mogao reći liječnicima mnogo kako bi mu pomogli. Moj suprug išao liječnicima. Nije im smio reći ništa o tomu gdje radi, što radi, s kojim materijalima radi, koliko ljudi radi s njime. Nije im smio ništa reći, inače bi riskirao odlazak u zatvor zbog nepoštivanja zakletve. Stoga je liječnicima bilo jako teško bilo što dijagnosticirati. Samo su ga slali od jednog liječnika do drugog. Sjećam se kada smo otišli kod jedne liječnice. Kada ga je pogledala, rekla je: "O Bože, gubite cijelo lice", jer mu se koža jako gulila. Ona ga je poslala dermatologu, koji je napravio sva moguća ispitivanja, ali ništa nije pronašao. U međuvremenu, dok se sve to događalo, dolazio bi doma i svako malo govorio: "Jedan tip je bolestan" ili "Jedan tip je umro. Ovaj tip je bio na operaciji, svi skupljamo novac za njih." To se ubrzo počelo događati svakog tjedna. Ja bih pitala što se to događa, zašto su svi bolesni? Helenin suprug je preminuo i nije jedini. Zajedno sa skupinom bivših zaposlenika Erije 51, tužila ih je za naknadu štete i slučaj je otišao na Vrhovni sud.
Do sada je bilo vrlo frustrirajuće. Vlada čak ne želi priznati da Area 51 postoji. Muškarcima prijete zatvorom ukoliko progovore. Tako da uopće ne napredujemo. Vladi kao da nije stalo što se s njima događa. Amerika je puna suprotnosti što se tiče tajnosti i otvorenosti. S jedne strane, na površini imate vrlo otvoreno društvo koje se ponosi svojom otvorenošću. Znate da je ovo zemlja sa zakonom o slobodi informiranja. Navodno, možete dobiti pristup bilo kakvoj informaciji. No to u stvari nije istina. Postoji cijeli dio društva, vlade i života koji je odvojen i kojemu nemate pristup. Mislim da postoji namjera da nikad ne dobijete pristup. Toga sam jako svjestan otkako sam krenuo na ovo putovanje. Jako me ljuti što se tako puno taji od nas. U vrijeme hladnog rata možda je imalo smisla držati u tajnosti neke tehnološke informacije od neprijatelja, kao što je bio SSSR. No danas, kada je hladni rat iza nas, taj visoki stupanj tajnosti još uvijek postoji i proteže se i šire od NLO-a. Još uvijek imamo taj mentalni sklop da moramo nešto prikrivati, koji se prema američkim građanima odnosi kao prema stadu ovaca ili hrpi djece koja ne mogu sama donositi odluke, ili kao da se ne bismo mogli nositi s nekim problemima. Očigledno je da su opasnosti hladnog rata iza nas. To ne znači da je svijet oko nas išta dobročudniji. I dok ovdje danas sjedimo, naši zrakoplovi sudjeluju u zadacima za nacionalnu sigurnost po svijetu. Kako bismo zadržali tehnološku razinu i u budućnosti, potrebno je i dalje raditi na modernizaciji i dovođenju tih novih tehnologija na bojišta, kako se ne bismo našli u ratu do iscrpljenosti. Stoga razvoj tehnologija u crnom svijetu treba nastaviti, kako bi se, kada za to dođe vrijeme, u obliku sustava naoružanja mogla predstaviti javnosti. Tijekom hladnog rata crni programi imali su smisla. Sada, kada nam Sovjetski savez nije neprijatelj, ne nalazimo se više u tolikoj opasnosti. Ako razvijemo tehnologiju unutar crnih programa, ne bismo trebali trošiti milijarde dolara na otvorene programe pokušavajući preslikati tehnologije koje već imamo. Ne možemo si priuštiti toliki trošak. Tijekom hladnog rata to smo mogli, jer je to bio dio naše obrane. Sada ne trebamo trošiti toliki novac.
Moj suprug odradio svoju dužnost prema zemlji. Dao je prisegu. Pomogao je izgraditi obrambeni sustav. A kada je on imao problem, nitko mu nije želio pomoći. Ni drugima nitko ne želi pomoći. Dali su prisegu i sjede doma i pate. Nemaju kamo. To je gore nego biti u vojsci. Oni barem imaju svoje udruge. Ovdje ljudi nemaju nikoga, nemaju se komu obratiti, nemaju baš ništa. Helenina tužba natjerala je Eriju 51 da poboljša zaštitu svojih radnika. No njezin zahtjev da dozna koje materijale koriste Vrhovni sud je odbio iz razloga nacionalne sigurnosti. Što znam na kraju ovoga putovanja? Znam da je Pentagon umješan u nevjerojatnu znanost i da se iza te znanosti, od čega vidimo samo djeliće, nalazi zbilja iznimno i neobično djelovanje obrane, koje možda može objasniti pojavljivanje NLO-a. Mislim li ja da NLO-i postoje? U Južnom Koloradu vidio sam dovoljno toga kako bih i zaključio da se ondje događa nešto vrlo neobično. No, ne mogu reći da postoji neko objašnjenje za ta događanja. Iza iznimno nadahnjujućeg rada inženjera usred pustinje treba spomenuti da se nalaze obični ljudi. Ima ljudi u Koloradu i Nevadi koji osjećaju ružne posljedice toga. To je ono čemu se želim vratiti na kraju putovanja. Jedna od rijetkih stvari na koje se možemo osloniti vlastita je prosudba. Kad se pitam, znaju li ljudi koji čine te nevjerojatne stvari u pustinji i koji se igraju tom neobičnom znanošću, što time možda rade običnom čovjeku? Svakako sam stekao vrijedno iskustvo. Proživio sam najnevjerojatnijih mjesec dana svoga profesionalnog života. I ne mogu se pretvarati da nisam uživao, jer doista jesam. No znalo je biti i pomalo zastrašujuće.